Dobar dan, bok, dobrodošli u još jedan sat joge. Moje ime je Dario i danas ćemo raditi jedan zahtjev, odnosno više zahtjeva koje sam dobio preko maila od vas, joga za donja leđa. Znači, kada donja leđa počnu boliti, a ne znamo zašto, a najčešće je to razlog sjedenja, dugotrajnog, lošeg dugotrajnog sjedenja, nekretanja i ostalog, donja leđa znaju boliti. Danas ćemo krenuti raditi jogu za donja leđa, naravno puno vježbi ima, ja sam odabrao neke i nadam se da će vam pomoći. Sama joga ta ne može pomoći, morate se kretati, morate raditi, morate pravilno sjediti, ali kada dođe bol, kada se javi bol, ovo je jedan lijep i dobar set vježbi. Pa krenimo, uživajte i lezite na leđa. Razmaknite slagano stopala, ruke su pored tijela, dlanovi okrenuti prema gore. Umirite se, opustite i uživajte. Evo, dok ležimo ovako, ovo je prva asana za protiv bolova u donjem dijelu leđa. Znači, probajte leći negdje na tvrdo, na pod, nemojte stavljati ništa ispod sebe ili nešto, samo kao prostirku, tvrdu. Samo ležanje na podu, na tvrdom, na ravno može pomoći lijepo da se umanji ili čak ukloni bol. Pa kroz dan probajte naći neko vrijeme i samo ležati na podu. Iako na početku možda nije malo ugodno, kasnije će postati i biti će sve ok. I definitivno stavite nešto pod glavu, da baš glava nije na tvrdom. Za početak ćemo krenuti sa torzijom za donji dio leđa, pa razmaknite ruke široko u visini ramena, dlanovi gore. Stopala blizu sebe, ali široko, negdje da vam je vanjski rub stopala poravnan sa rubom prostirke. Udahnite i uz izdise lagano spuštajte koljena u jednu, glavu u drugu stranu. Udisaj u sredinu. Stopala ostaje na mjestu, ne mičete ih uopće. Izdisaj, lagano spuštajte noge u drugu glavu, u drugu stranu, u suprotnu. Nastavite lijepo sami, polagano i kada radite ovu vrstu torzije, oba ramena su na podu cijelo vrijeme, a kad su stopala široko, onda djelujemo na donji dio kralježnice, odnosno donji dio leđa. Idući puta, kada su vam noge u desno, a glava u lijevo, ostanite u ovom položaju, umirite se. A ako želite još malo istegnuti i pojačati, možete desnu nogu stopalo postaviti
iznad koljena na nadkoljenicu lijeve i opustiti. Ne gurajte, gravitacija i težina noge će učiniti svoje. Ako vas tu boli koljeno, ne radite ovaj položaj. Polako uz izdisaj noga dolje, udisaj noge i glava u sredinu i izdisajem druga strana. Ponovno ostanete u ovom položaju ili stopalo stavite iznad koljena na nadkoljenicu desne noge. Uz izdisaj noga dolje, udisaj noga i glava u sredinu i samo ćemo malo uz izdisaj stopala približiti jedno drugome da su u širini kukova, dlanove i ruke postavimo pored tijela prema dolje. Mali most, izuzetno važna vježba i dobra za donja leđa, pa idemo uz udisaj kukovi gore, visoko gore, stisnite guzu. I izdisaj polako dolje. Nastavite lijepo sami. Udisaj gore, stisnite guzu visoko. I izdisaj dolje. U malom mostu da malo aktivirate više noge, probajte se gurati nogama prema natrag, ali ne pomičući tijelo. Znači, kod da želite pružiti noge i gurnuti kukove preko glave. Idemo još jedan udisaj, kukovi gore, stisnemo guzu, držimo gore i dišemo. U ovom položaju ruke mogu biti pored tijela, možete ih ispreplesti prste i malo došetati ramenom jedan do drugog da pojačate taj luk lijepo. I svakim udisajem, kod da želite još malo više dignuti kukove gore, a izdisajem pazite da oni ne padnu dolje. Polagano uz izdisaj pustite ruke, spustite kukove, zagrlite koljena i podignite sa poda stjelicu. Lijepo malo da istegnemo leđa, možemo i lijevo desno, to isto paše. Polagano. Zamasima naprijed, natrag, sjednemo. Super. Prekrižite noge, lijepo sjednite. Da bi pokrenuli leđa, primite se za koljena i ona moja draga vježba. Uz izdisaj tijelo natrag, zaoblite glava naprijed. Pa uzudi se po jednoj strani naprijed i izdisaj po drugoj natrag. Veliki krugovi, lijepi, kontrolirani i uživajte. Što više bočno, što više naprijed, što više bočno i natrag.
Sjedne kosti su na podu. Pratimo dah. Idemo polako, druga strana. Tako, fino, uživajte. Ok, udisaj tijelo ravno, izdisaj na sve četiri. Sad smo kružili tijelom da pokrenemo malo, sad ćemo raditi mačku. Kod mačke samo pazite da se ne uvijate previše kod udisaja. Koljena su ispod kukova, u širini kukova, dlanovi ispod ramena, u širini ramena. I lijepo uz udise otvorite prsni koš, glava lagano natrag, ne jako uvinuće. Ali izdisaj se, gurnite koliko god ide od poda lopatice široko i glava dolje. I lijepo ritmično pokrenimo čitava leđa. I još jedan udisaj, uvinemo i izdisaj leđa ravno, glava u produžetku. Da bi aktivirali donja leđa u ovom položaju, najbolje je da samo uz udisaj podignete jednu nogu, čvrsto držite i pazite da ne propadnete u leđima. Znači, trbuh čvrst, tijelo ravno, kao da smo na sve četiri i samo podignemo nogu. Dišite, osjetite aktivan trbuh. Mirno. Tu nije važno da je noga što više gore, samo da je ta poluga velika. To znači najbolje je da je noga ravno i paralelno, da jače djelujemo na jačanje donjeg dijela leđa. Izdisaj, vratimo. Udisaj, druga noga. Izdisaj, vratimo. I sada nešto za jačanje cijelog tijela, a isto tako leđa i trupa, vam je plank koji vam je, neka vam bude, neizostavan dio vaše yoga prakse. Pa ćemo samo sa sve četiri pružiti jednu nogu natrag na prste, pružiti drugu nogu natrag i ostati čvrsto aktivnog tijela, disati. Pete vuku prema natrag, glava prema naprijed, ali smo mirni, čvrsto tijelo, vrhovi lakta su, ostanite i dalje radite prema natrag, prsti široko na podu i ako trebate odmor, samo se vratite na sve četiri i dalje u plank.
još malo. Fino. Izdisaj, sjednemo na pete, glava dolje i ruke pored tijela. Opustite i sad ćemo vratiti malo donji dio leđa. Umirite se. Fino. Polako ruke pored glave, negdje kod koljena. Izudisaj. Rukama se podižemo, to je ako imamo bolna leđa da ne dižemo sa leđima, nego rukama lijepo se poguramo i sjednemo. To je to. Fino. Idemo još polagano za kraj. Dvije vježbe. Jedna je da malo opustimo kukove i istegnemo, jer su oni isto tako dio tog cijelog sustava dolje donjeg leđa. A i ne škodi, pa ćemo happy baby napraviti. Znači, koljena široko, primimo se za koljena rukama, vučemo prema dolje, ali ne dižemo guzu sa poda. Znači, samo lijepo spuštamo koljena, opustimo kukove. Ramena su dolje, mirni smo. Ako možete, podignite okomito potkoljenice, primite se za stopala i malo produbite položaj happy baby, sretnog djeteta. I osmijeh neka vam je na licu jer je sretno dijete. Dobro, polagano ćemo savinuti noge, pustiti. Ostavit ćemo koljena na prsima. Ruke dolje, sad ćemo napraviti malo modificirani plug. Pošto ciljamo donja leđa, nisu nam važne noge. Pa ćemo krenuti sa savinutim nogama, polagano, lijepo se gurnite iza i osjećajte istezanje donjih leđa. Polako, polako osjećajte. Evo ga. Tu. I samo usmjerite pažnju na to da vam se istežu donja leđa. Ako ste spustili noge i nemate osjećaj istezanja, polagano ih spajajte i ako ni tada nemate, onda ih postepeno pružajte. Ali ja ću sada pokazati nekako između, mogu ruke biti na leđima i samo osjećajte ta leđa. Ne prejako, nježno. Igram se sa nogama, pokazujem vam. I uz izdisaj polako, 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 ruke čvrsto na pod i bez dizanja glave. Eto ga. Spustite kukove i na kraju noge. Pružite noge, ruke pored tijela, dlanovi gore. Danas ćemo ostati ležati 10 minuta, baš zato što radimo donja leđa.
pa ćete lijepo slušati glazbu, osjećati tijelo, umiriti se. I ako vam je 10 minuta previše, završite kad vam god paše ili kad vam više nije ugodno, ali probajte nekako naći način da budete sami sa sobom, da ležite, jer 10 minuta ležanja na ravnom čvrstom podu, ne samo za donja leđa, nego za cijelo tijelo, čini izuzetno dobro. Pa molim vas, uživajte, guštajte, lijepo se opustite.
za kraj počnite lagano micati prstima. Uz udise se protegnemo ruke preko glave fino. Izdisajem savinemo koljena. Sad gledamo kao da su nam leđa još uvijek bolna malo. Pa na bok. I polako preko ruku sjednemo. Super! To bi bilo to. Znači, jedan lijepi, lagani, miran sat za aktivaciju i jačanje leđa, jer ako vas bole leđa, nije samo istezanje dovoljno. Treba ga i jačati i najčešće, ako jačate leđa više malo, ta bol će proći, jer najčešće bol je od tih mišića koji su pasivni i koji trpe naše loše sjedenje i neaktivnost. Tako da jačanje je izuzetno bitno, a naravno nakon toga i istezanje, jer dobar mišić je jak i gibak i mobilan. Ok? Tako da ja se nadam da će vam ovaj set pomoći, pomogao je mnogima, ja ga gotovo uvijek dajem takvoga sa ovaj malim modifikacijama i želim vam da imate lijepi život bez ikakve boli. I budite mi zdravi i sretni, budite dobri prema svima i svemu oko vas i puno osmijeha želim iz srca kroz dan. Ja sam Dario, hvala vam puno, skoro je bilo sve tečno, na satu joge i vidimo se sljedeći put. Bog pozdrav!